Vrijeme za dnevnik Osječke televizije u današnjem izdanju donosimo. U Vukovaru odana počast žrtvama Veleprometa, najvećeg logora u Europi nakon Drugog svjetskog rata. Od 10.000 zarobljenika 724 ubijena, ostali podvrgnuti stravičnim mučenjima. Tisuće djece ubijenih i nestalih hrvatskih branitelja odali počast svojim najmilijima. Ministar branitelja iz Vukovara poručio da pravosuđe konačno treba početi raditi i kazniti krivce za sve zločine. Žrtava Domovinskog rata prisjetili se u Ernestinovu, u obrani te posljednje južne crte obrane grada Osijeka poginula 42 branitelja, njih 6 još uvijek nestali. Na mjestu najvećeg logora u Europi nakon Drugog svjetskog rata u dvorištu Vukovarskog Veleprometa odana je počast za svih 10.000 zarobljenika, od kojih je njih gotovo 700 u tom logoru i ubijeno. Na mjestu svoga i stradanja svojih najmilijih Vukovarci su poslali apel za bržu pravdu i kažnjavanje zločinaca koji danas slobodni šeću Vukovarom, a neki od njih, poput Vojislava Šešelja, i danas pozivaju na novi linč i nove žrtve. Hangari Veleprometa kriju istinu o logoru u Vukovaru, mjestu najstrašnijih zločina u Europi nakon Drugog svjetskog rata. 10.000 ljudi ovdje je mučeno, njih 724, zvjerska mučenja nije preživjelo. Cijeli Vukovar bio logor i kad pogledate na prema Velepromet je bio kao istureni dio. Jer oni su njega pripremili prije nego okupacije Vukovara su ga pripremili. I znači organizirano bilo i znači i svi stražari i ispitivači, sve je bilo tu organizirano, pripremljeno. Tako da su jednostavno ljudi dođeni ovdje, izvođeni iz ovih prostora. Najžalosnije je to što su tu djecu ubijali, poklali i svašta se dogodilo na ovom prostoru. Mislim, to o tom nikom ne priča. Djeca su poklana od 14, 13, 12 i 10 godina su ovdje poklana na ovom prostoru. I samo zato što su bili nesrbi. Ja sam inače rođeni Vukovarac i kad sam došao oni su samo rekli evo ga i spustili me dolje i nogama i rukama s čim su stigli. I onda su me doveli ovamo. Ovaj jedan Drago Šušljik mi je turio pištolj u usta. Htio me ubiti, onda jedan od njih isto me eto tako spasio. Kasnije su mi htjeli vidi šta sam ručao. No i prije toga su jednom odsjekli uši tu. Grozno je bilo. Dojučerašnji susjedi postali su jedan drugom najveći neprijatelji. Pa taj koji je meni stavio pištolj u usta, on je sjedio sa mnom u klupi u školi, u osnovnoj. U studenom 1991. nisu ništa značili ni sporazumi koji su jamčili siguran izlazak svih Vukovaraca iz napaćenog grada. Ovdje ima jedna prostorija, ovdje je bio jedan koji je, kod njega su uvodili, kad bi nakon 5 minuta sam bi da prosto iznesite ovo napalje. General Veselin Šljivančanin provodio je pravdu na svoj način. Naredio je podjelu na muške i ženske, na batine i silovanja, na nezamislive užase. Među logorašima je bila i Manda. Prošla je ono najgore, Velepromet pa mjesec dana logora u Begejcima. Ja sam bila kriva zato što sam bila Hrvatica. Samo nacija njima smetala, ali njima što je bilo Hrvatsko, njima ništa nije bilo sveto. To su sve uništavali i ne samo da su uništavali bolnice, ustanove i škole i sve ostalo, oni su htjeli uništiti i nas Hrvate i oni koji nisu bili za rat, sve su nas htjeli upropastiti. Kao da mučenje nije bilo dovoljno, Manda je ovdje izgubila i svaku vezu sa suprugom kojeg još traži. Na patnji svih vukovarskih logoraša svi su bili gluhi, a na ovom mjestu svaki novi dan značio je nova mučenja, batine od dojučerašnjih susjeda i pitanje hoće li biti sljedeći na streljanju. Pa ima i oni koji su odavde odvođeni, ali ima i oni koji su ovdje silovane i koje su tražili su između muškaraca žene, prozivali da ih izvlače odavde i da ih vode na silovanje. Mislim, teško je to sve bilo i te dvije noći koje sam prenoćila ovdje, tu su se čuli krici, jauci i jesu oni zlostavljali ove ranjenike koji su, pa i ne samo ranjenike, već sve ove koji su ovdje dovoženi. Pravosuđe je na patnje svih logoraša do sada gluho. Do sad nisu ništa pokrenuli i mislim da to nije dobro za sva događanja koja se događa u Republici Hrvatskoj i za obitelji koji su njihovi članovi stradali u ovom koncentracijskom logoru. Mislim da to jednostavno imamo osjećaj kao da
institucije nisu zainteresirane za zločine koji su se ovdje dogodili. Četvrtu godinu za redom žrtve Vukovara došli su se pokloniti ispred Udruženja za društvena istraživanja i komunikacije iz Sarajeva. Većina građana u Bosni i Hercegovini o Vukovaru zna samo kao razaranju grada. Ono što je za nas inače jako sporno jeste što Haški tribunal nije sudio za kulturocid i urbicid ovoga grada i što mi u stvari direktno za uništenje ovoga grada nemamo nikakve presude. E to je ono što Bosna i Hercegovina ne zna. Iako se za ovaj zločin sada znaju širim razmjerima, Velepromet i dalje ostaje zločin bez kazne, žrtve bez pravde. Svih vukovarskih žrtava sjetili su se i članovi Udruge djece poginulih i nestalih hrvatskih branitelja. I ove godine održan je program Vi ste naš ponos, mi smo vaša snaga. Svake godine hodaju čast svojim očevima i majkama koje je agresor ubio i njima oduzeo život, a njihovoj djeci normalno djetinjstvo. Vi ste naš ponos, mi smo vaša snaga. Devetu godinu za redom članovi Udruge djece poginulih i nestalih hrvatskih branitelja pod ovim su sloganom odali počast žrtvi svojih roditelja. Gotovo 7000 djece u ratu je ostalo bez roditelja. Prvotna ideja pokretanja ovog mimohoda je bila, obzirom da u udruzi imamo članova iz svih dijelova Hrvatske i nismo bili u mogućnosti odlaziti na sva mjesta stradanja koje je u Hrvatskoj jako puno, da na simboličan način odredimo datum i spojimo dvije najveće masovne grobnice u Hrvatskoj. To je upravo ovdje, znači na memorijalnom groblju žrtava iz Domovinskog rata u Vukovaru i Ovčara, odakle gdje ćemo na koncu doći po završetku ovog mimohoda. Bol obitelji žrtava nešto je što ne prolazi. Oni s tim žive svaki dan. Na današnji dan, oko 25 godina, sam je nažalost ostao bez oca, ali evo 25 godina nakon tih stravičnih događanja koja su se događale u našem gradu, moram reći da evo se izmiješaju osjećaji tuge i ponosa. Prevladavaju danas osjećaj ponosa kad vidim ovako veliki broj naših prijatelja iz cijele Hrvatske koji su došli nama djeci poginulih i nestalih branitelja dati potporu s nama koračati u ponosnoj koloni sjećanja devetu godinu zaredom. Danas odrasli ljudi, djeca poginulih i nestalih branitelja, svoju tugu i bol promatraju na drugačiji način. Ostaje dakle tuga za tim što još uvijek tragamo za 308 nestalih osoba samo u našem gradu. Zločinci, akteri tih događanja žive, nažalost, slobodno još uvijek u našem gradu, među nama, smiju nam se u lica jer znaju istinu našim najmilijima, ali ne žele reći. I ove godine apeliramo na sve institucije države da stvarno povedu više brige oko tog problema, jer on je stvarno jedna otvorena rana koja je ostala 1991. godine. Ministar branitelja iz Vukovara je poručio da pravosuđe mora mnogo agilnije tragati za istinom i krivce konačno privesti licu pravde. Neminovno je napraviti veliki iskorak i promjene u organizaciji i radu tužiteljstva i državnog odvjetništva i definitivno ne možemo više tolerirati ovakav odnos, jer to što se dešavalo i ti propusti koji su bili u procesuiranju počinitelja su neprihvatljivi i tražim od državnog odvjetništva intenziviranje svih procesa, ekipiranje i procesuiranje počinitelja. Udruga djece poginulih i nestalih branitelja od memorijalnog groblja žrtava iz Domovinskog rata kolonom sjećanja prošla je sve do Ovčare, masovne grobnice iz koje je ekshumirano 200 tijela, a identificirane su 194 osobe ubijene u dobi od 16 do 77 godina. 60 osoba se još smatra nestalima, ali njihova sudbina izvjesna. 20. studeni 1991. bio je najteži i najkrvaviji dan u povijesti većine sela na južnom obodu grada Osijeka. U jeku agresije na samostalnu Hrvatsku, dva dana nakon što je pao grad heroj Vukovar, sve neprijateljske, agresorske snage okrenule su se prema Osijeku i njegovoj južnoj crti obrane. Uz velike žrtve tada je palo Ernestinovo, pa istog dana žitelji Ivanovca morali su napustiti svoje selo, koje ipak nikada nije palo u ruke neprijatelja. Na današnji dan 20. studenog 1991. poklekla je nažalost višemjesečna grčevita obrana Ernestinova sastavljena od Zbora Narodne garde, MUP-a, civilne i narodne zaštite. Niti nakon punih 25 godina ne bljede uspomene preživjelih branitelja Ernestinova i njegovih žitelja svih generacija koji su se već tradicionalno okupili polaganjem vijenaca i paljanjem svijeća kod spomen obilježja poginulima u Domovinskom ratu u parku skulptura odati počast nekadašnjim suborcima. Sve naše žrtve, 42 na popisu Ernestinovu, nešto čak i više u Laslovu, to je na 2200 stanovnika, otprilike stotinjak stradalnika u ratu. Naravno da je to broj koji je prevelik, koji je tužan, kojeg se treba sjećati, žrtve tih ljudi.
i naravno mi svi skupa to nastavimo održati. Jutro je počelo strahovitim granatiranjem, takozvana vojnička topnička priprema je trajala 3 do 4 sata, avioraketiranje, dakle sva sredstva koja su im bila na raspolaganju. Nažalost, bez protuoklopa nismo se mogli obraniti. Otpor je pružan čitavog dana, nanijeli smo neprijatelju značajne gubitke. Nažalost, i ovo malo mjesto je pretrpilo strašna razaranja. U obrani sela sudjelovalo je 100 pripadnika zbora Narodne garde i 30 policajaca, dok se još njih 6 smatra nestalima. Koga ste izgubili 91? Sina sam izgubila i još ga nisam pronašla. Evo, tu je bio u Ernestinu. Da li je bio u ovoj masovnoj grobnici što je bila tu ili ne, ne znam, nismo ga našli. Kao 6 ljudi, nažalost, još uvijek nema im se traga, ne možemo im ovih dana posaditi svijeće, zapaliti svijeću na njihova zadnja zemaljska počivališta, a tijekom današnjeg i sutrašnjeg dana 28 ljudi civila je dalo život za Ernestinovo, za obranu Osijeka. Ernestinovo je okupirano, no međutim mi smo branitelji povukli se na položaj nedaleko odale 2 do 3 km u Antunovcu i obranili smo Osijek, Osijek je spašen. A koliko vidim i ovdje u Ernestinovu i također i u Laslovu, da se tih naših vitezova i tih naših stradalnika sjeti zaista sve veći i veći broj ljudi. To je ono što nas veseli, to je ono što smatramo da ćemo oteti zaboravu takav jedan događaj, takav jedan datum, takav jedan... To je nešto što svi skupa moramo se potruditi da damo dužno poštovanje eto takvom jednom događaju. 20. studenog 91. također su i branitelji susjednog Ivanovca u općini Antunovac pretrpjeli najveće ljudske gubitke. Hrvatski branitelji morali su se tada povući iz Ivanovca, ali on ipak nikada nije pao u ruke srbočetničkog agresora. Najžalosnije je što za sve počinjene ratne zločine u Ernestinovu i Ivanovcu još nitko nije odgovarao. Nedonošćetom se smatra svako dijete rođeno prije 37. tjedna trudnoće, a istraživanja otkrivaju da svako 10. novorođenče u svijetu doživi takvu sudbinu. Osim što su ta djeca manja rastom i kilažom, prijevremeno rođenje često nosi i niz drugih komplikacija, što ga čini vodećim uzrokom smrti novorođenčadi. Pa ipak javnost i dan danas nije dovoljno upoznata s problemima s kojima se susreću ta djeca i njihovi roditelji, na što je ljubičastom rasvjetom upozorila osječka udruga Palčići. Zgrada Županijske komore Osijek na jedan je dan obojana ljubičastim svjetlom, zaštitnom bojom svih Palčića, kako se od milja naziva prijevremeno rođenu djecu. Nedonošćetom se smatra svako dijete rođeno prije 37. tjedna trudnoće, a svaka 10. beba u svijetu doživjela je upravo tu sudbinu. U svijetu se godišnje rodi negdje oko 15 miliona prijevremeno rođene djece, a smrtnost i nešto više od milion djece umre, baš iz razloga prijevremenog poroda, odnosno problematike koja se javlja. Što prijevremeno rođenje čini vodećim uzrokom smrti novorođenčadi, kako u razvijenim, tako i u nerazvijenim zemljama. Jer osim što su prijevremeno rođena djeca manja rastom i kilažom, često imaju i niz drugih komplikacija. Naravno ne sva, ali velika većina, kažu 60 do 70% sad, ako je to točno. Djeca imaju cerebralnu paralizu, probleme sa vidom, sa sluhom, smanjenu koncentraciju, poslije se to povuče kroz školu i školske probleme, probleme sa srcem i tako dalje. Pa je jasno kako se radi o problemu koji zahtjeva najbolju moguću zdravstvenu skrb, a u formativnim godinama i rad s najboljim fizioterapeutima. Dok inkubatora nije bilo, djeca su umirala, a sad dok inkubatori postoje, znači sva ta djeca se izvuku, ajmo to tako reći, i prežive, naravno ne sva, ali velika većina. Neki budu dobro, neki imaju problema. Mnoga od ove djece su osječki Palčići, danas živa i zdrava, ali nakon jako puno truda njihovih roditelja i liječnika. 31. tjedan, 1,700 kg, rodila malu Palčicu. Ništa, odmah su je odvojili od mene, ošla je na neonatologiju kod doktora Karduma. Drugi dan sam je tek uspjela vidjeti. Ništa, šok, mala bebica, mršava, prozirna.
Izlazak iz bolnice uslijedio je 28 dana nakon poroda. Odmah su započeli s vježbama, pa je mala Palčica danas zdravo i veselo dijete. Poruka budućim roditeljima kojima se dogodi isto. Samo vjera, vjera. Oni su veliki borci. Jednostavno puno im pjevat, pričat kod inkubatora, jel sve osjete. Strpljenja, najviše strpljenja, jel oni puno trebaju. Za kraj druženja s Palčićima, ljubičasti baloni nad gradom, za buđenje svijesti o problemu koji odnosi one najvrijednije živote. A junaci naše sljedeće priče imaju svoje trenere, mjesecima se pripremaju za natjecanje, iako toga nisu ni svjesni. Donosimo priču o najbržim bebama pozačima. 1, 2, 3, kreni. I hrabro je krenuo osmomjesečni Mihael u borbu za pobjedu i titulu najbrže bebe puzača. Nakon pobjede i najslađa nagrada, pusa od roditelja. Isto tako i kod kuće Činga, pustite na pod, on puza ko nenormal. Vidjeli smo, mama se služila i nekim trikom. Na što to Mihael najbolje dobro? Voli svoju zvečkicu i bočicu, naravno. Čim vidi bočicu, gotovi. Jeste ponosni na sina? Kako ne bi bio? Kad je krenio, nisam mogao doći sebi. Kako je brzo to se prošao, tako da, eto, super. I dok su se neke bebe odmah bacile u sprint, druge su odlučile pustiti mame, tate, bake i djedove da se pomuče dok one na startu malo odmore. Inače ide bolje, sad je bilo previše stvari koje su ometale, ali dobro, mala je još tako. Bilo je veselo, bitno da smo se svi nasmijali i zabavili. Vidjeli smo, mama je pokušala zadržati joj pozornost, čime joj najbolje možemo mamiti kad tuže. Pa izgleda tuđim stvarima, to je najviše voli. Tuđe mobitel i daljinske upravljače. Roditelji su mališane mamili da pužu bočicama, ključevima, pa čak i daljinskim upravljačima, a neki su ponijeli i punjač za mobitel. A reagira inače i na mobitel i na punjač i na riječ tata i na sve, ali evo, malo je šta kažeš Ivo? Drugima je pomogla činjenica da mališani obožavaju svoju bočicu. Leonu je ovo bilo presudno za pobjedu. I čime je mama mamila je Leona da bude među prvima? Hranom. Hranom. Bočicom i mobitelom. Pitat ćemo i tatu. Tata, čime vi inače pokušate Leona motivirati da puže? Isto tako, bočicom i ključevima. Ključevi od auta bili su presudni i za jedan rekord, iako su se dečki hrabro borili, bez konkurencije je bila jedna djevojčica koja je u tek 14 sekundi prešla poligon. Tu je brat koji je šampion u svemu tomu, tako da je imala iskustvo iz prve ruke. Tata, koji su savjeti za trening, dakle 14 sekundi je samo trening. 14 sekundi, znači treba djecu od malena početi usmjeravati u razvoj motoričkih sposobnosti i da se djeca pravilno razviju u određenoj godini, da ih se može usmjeravati na sportove. 1-2, 1-2 pa pauza. Tako je izgledao jedan od treninga pravih malih sportaša beba puzača. No pravi treninzi odvijali su se u kućnoj atmosferi. Svaki dan je trenirao 0 do 24, tako da eto. Koliko trenira dnevno? Stalno je pokret. A vidjeli smo, baka je mamila sa igračkom, jel da? Da, obožava Miki. Pa da. A zdrava konkurencija bila je na testu kada se u puzačem ringu našao tim blizanaca, Dunja i Luka. Ovoga puta pobjedu je odnio brat. Zanimljivo i napeto. Vidio sam da ste imali dva rekvizita, da li onda svako od njih drugačije reagira ili kako? Pa, obično dijele isto, tako da ono je bilo nek se zaberu. Tata, možda imao neke kondicijske pripreme za djecu? O, naravno, ja sam uvijek moram biti kondicijski pripreman. U pauzama za male puzače mame su odmirile snage koja brže spravlja kašicu, a tate su pokazale vještinu preslačenja beba. Najiskusniji i najtrofejniji osječki gimnastički reprezentativac Robert Seligman osvojio je odlično treće mjesto na mitingu u njemačkom Cottbusu, kojim je zaključena kalendarska 2016. ali istodobno je otvoren novi natjecateljski ciklus turnira iz serije svjetskih kupova. Seligman je u finale u Cottbusu ušao kao prvi u kvalifikacijama, ali su u finalu bolji od njega bili legendarni Mađar Berki te Japanac Hayaska. Seligman je za svoju finalnu vježbu dobio sudačku ocjenu 14,833 boda. Bila je ovo treća medalja Roberta Seligmana na svjetskim kupovima u 2016. jer prethodno je u Dohi i Varni osvajao srebrna odličja. U finalu u Cottbusu nastupio je još jedan osjećanin mladi vježbač i nove gima Andrej Korosteljev, koji je u vježbi na tlu zauzao konačno sedmo mjesto s ocjenom 13,966.
Novi tjedan počet će djelomice sunčanim vremenom. Na kopnu će puhati slab jugozapadni vjetar, na istoku će biti slabog južnog i jugoistočnog vjetra. Jutro će najsvježije biti u istočnoj Slavoniji, gdje se očekuje između 5 i 7 celzijevih stupnjeva, dok će ostatak kopnene Hrvatske imati i do 11 celzijevih stupnjeva. U najtoplijem dijelu dana i dalje će biti iznad prosječno toplo, a očekuje se većinom i do 20 celzijevih stupnjeva. Gledali ste Dnevnik Osječke televizije. Lijep vam pozdrav.